Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Duško Vukobratović, a vi gledate Zapadni dnevnik. Delegacija HDZ-a Krapinsko-zagorske županije odala počast prvom hrvatskom predsjedniku. Prolazi i značaj svega onoga što je napravio. Dionica od pružnog prijelaza u Javorju do Zdenaca Brdovečkih uzrokuje probleme. To kasno, puno kasno. U Jakovlju smo provjerili kako teku radovi na postavljanju pločnika u Topličkoj ulici. Dalje pripremamo projektnu dokumentaciju kako bi se prijavili na otvorene pozive. Brdovečki HSS održao godišnju skupštinu koju je nazočio i predsjednik stranke. Priča ima smisla, priča se ne radi samo da bi se izašlo na izbore. Povodom blagdana svih svetih, delegacija županijske organizacije HDZ-a Krapinsko-zagorske županije posjetila je Veliko Trgovišće i rodnu kuću prvog hrvatskog predsjednika. Na dušni dan su tako paljenjem svijeća i polaganjem cvijeća odali počast doktoru Franji Tuđmanu. Delegacija HDZ-a Krapinsko-zagorske županije, predvođena predsjednikom i saborskim zastupnikom Zoranom Gregurovićem, položila je vijenac i zapalila svijeće ispred rodne kuće prvog predsjednika Republike Hrvatske i utemeljitelja njihove stranke. Evo danas na dušni dan kad se prisjećamo svih vjernih mrtvih, došli smo se prisjetiti jednog od najvećih sinova Zagorja, utemeljitelja moderne hrvatske države, doktora Franje Tuđmana, čovjeka koji je dao svoj značajan obol i poveo hrvatski narod, hrvatske branitelje u ostvarivanju višestoljetne želje, a to je za samostalnom domovinom, za samostalnom Hrvatskom. Zagorski HDZ svake godine u prigodi blagdana svih svetih na dušni dan odaje počast doktoru Franji Tuđmanu, koji je rođen u Velikom Trgovišću prije 101 godinu. Čovjek koji čije značenje što se prepoznaje što više vrijeme prolazi i značaj svega onoga što je napravio za našu domovinu, a evo članovi Hrvatske demokratske zajednice i vodstva se svake godine onda prisjete, dakle, i ovdje uz rodnu kuću, ali i uz bistu doktora Franje Tuđmana i zapalimo svijeće upravo na spomen na njega. O Tuđmanovim djelima i nemjerljivom doprinosu u stvaranju Hrvatske piše povijest, a zagorski HDZ-ovci će zauvijek baštiniti i prenositi na generacije koje dolaze njegove zasluge i ideale. Stanovnicima općine Brdovec već neko vrijeme probleme uzrokuje dionica od pružnog prijelaza u Javorju do Zdenaca Brdovečkih. Županijska uprava za ceste započela je naime pripremne radove za asfaltiranje prije više od mjesec dana, ali asfalta još uvijek nema. Dolaskom kišnih dana intenzivirao se problem neasfaltiranih ulica Pavla Belasa i Zdenačke, koje su prepune velikih lokvi te uzrokuju mnoge probleme vozilima i pješacima. Ja sam da vidim i da mi nije drago, ali moramo reći činjenicu da smo radove kaj se tiče općine Brdovec napravili i sad je na redu županijske ceste koje u ime županijskih uprava za ceste, naime ta cesta nije naša, nego je ona u ingerenciji županijskih uprava za ceste i oni su dali da se asfaltira županijskim cestama. Prvo je bilo problem što jednostavno nisu imali vremena u tom trenutku da naprave. Pa onda je bilo da je ona freza se pokvarila. Pa je sad ispalo da nemaju dovoljno asfalta, pa su nam dali za rok da će to biti, evo, poslije Sisveta u petak izravnavajući sloj. Meni je jasno najteže u sve to skupo gledati, ja prolazim tom cestom, ali ja si tu jednostavno pomoć ne mogu. Očito su uzeli više posla nego oni mogu odraditi. Evo, ljudi su mi rekli, pa dajte malo nasipajte. Ne možemo mi nasipati, znači prvo mora ići izravnavajući sloj asfalta, pa onda ide nosivi sloj asfalta, pa onda ide onaj habajući sloj. Mislim, to je nekakva procedura i nažalost mi tu cestu radimo za jedno duže vrijeme i ne možemo sad napraviti nešto onako, ono što nema smisla. Načelniku je žao što je trenutno ovakva situacija na tim prometnicama, te se nada da će ovaj problem biti riješen kroz 2 tjedna. Ali ja se tu, nažalost, evo, pomoć ne mogu, nije to u mojoj ingerenciji. Neću reći da mi nemamo nikakve veze, napravili smo nogostup i pripremili za asfaltiranje, ali to kasno, puno kasno.
Ja mogu reći da evo prije mjesec i pol dana kad sam razgovarao sa šefovima u županijskim cestama, mislim da dolaze nam Sisvet i moramo to napraviti, onda su rekli, ah, ma di do Sisveta ćemo napraviti sve. Nažalost, to nije napravljeno, isprika svima, iako mi krivi nismo, ali preuzimam dio odgovornosti, vjerujem da će se to napraviti, evo kako mi je obećano, u narednih 2 tjedna. Mnogi stanovnici općine žale se na neodgovorne vlasnike koji puštaju pse bez nadzora na dječja igrališta, na kojima uz to obavljaju i nuždu. A mislim, gledajte, psi dođu i rade ono kaj rade, to nisu psi lutalice, to su psi koji imaju vlasnika. Neodgovorni ljudi puštaju pse ili se šeću s njima i oni, evo, kakaju po igralištima. Mi imamo na našem području puno igrališta, u svakom mjestu, barem jedno ili više, u Drenju imamo 3 igrališta. I sad mi recite, da li stvarno da ja šaljem stalno da svaki dan moji dečki, one komunalci, provjeravaju da li je tam pas bio, da li je kakao po igralištu, da se djeca mogu igrati. Mislim, prije svega, ja molim sve vlasnike pasa da to više ne rade. Znači, pas ne može biti bez nadzora na dječjem igralištu, a ne može uopće biti ni pod nadzorom. Dalje, sve građane koji videju takve pse ili vlasnike sa psima, neka ih poslikaju, pošalju nama, mi ćemo ih kazniti. Jednostavno, nema druge. Očito, samo kažnjavanje ima nekog učinka, a da opće govorimo o tome da pas hoda slobodno po dječjem igralištu, mislim, to je uopće bespredmetno. Dugo se čeka i na postavljanje polubranika na pružnom prijelazu Javorije, a uzrok tomu je neodgovarajući priključak koji se sad pokušava prenamijeniti. Prošlo već više od 4 mjeseca, evo čujem se sa Hrvatskim željeznicama, čujem se sa Agencijom za sigurnost željezničkog prometa. Svi oni kažu bude, ali evo, iskreno rečeno, sve to toliko sporo ide. Žao mi je, da li sam djelomično odgovoran, sigurno da jesam, ali da je to u moje moći, nije. Dobre vijesti pak su da je preko pružnih prijelaza u Javoriju, Drenju i Ključu Brdovečkom postavljena nova podloga. Nakon što smo s načelnicom općine Jakovlje obišli buduću zgradu dječjeg vrtića u Topličkoj ulici, ondje smo usput provjerili kako teku radovi na postavljanju pločnika. Još je to jedan pokazatelj puno tamošnjih ulaganja u siguran promet za pješake. Od početka mandata načelnice općine Jakovlje i dalje se radi punom parom. Danas se nalazimo tu na dijelu Topličke gdje radimo, znači, pješačku stazu na ovom mjestu koje je prepoznato kao potencijalno opasno jer je evo dosta cesta uska. Znači, mi na području općine Jakovlje izgradili smo već preko 3 km pješačke staze i nogostupa. Nastavljamo i dalje, pripremamo projektnu dokumentaciju kako bi se evo prijavili na otvorene pozive, osigurali dio i bespovratnih sredstava, neki dio osiguramo u našem proračunu, a sve s ciljem da evo osiguramo svim našim sudionicima u prometu što bolju sigurnost. Općina uređuje ceste, ali već naveliko gradi pločnike. Mi smo do sada izgradili preko 3 km, znači nastavljamo i dalje, projektnu dokumentaciju, znači pripremamo za još nekih 2 km. Sljedeće godine ćemo se javiti na otvoreni javni poziv za jedan dio nogostupa u Zagrebačkoj, takozvani masni jarek, a isto tako evo ciljam je da u sve županijske ceste koje su vrlo prometne izgradimo nogostupe. Znači, kad smo došli na vlast 2017. od ukupno 60 km i nerazvrstanih cesta, samo 28 km je bilo asfaltirano, a negdje oko 10 km i upisano. Znači, veliki dio znači novaca ulažemo i na samo rješavanje imovinsko-pravnih pitanja da bi mogli ulagati u neku prometnicu, znači ishoditi akt o gradnji i napraviti projektnu dokumentaciju, ona mora biti vaše vlasništvo. Do sad je općina Jakovlje upisala više od 30 nerazvrstanih cesta. Ostaje još puno posla, ali načelnica najavljuje nastavak u istom tempu. Općinska organizacija HSS-a općine Brdovec održala je svoju godišnju skupštinu. Sjednici su prisustvovali te se okupljenima obratili i predsjednik stranke te predsjednica županijske organizacije Zagrebačke županije. Izvješće predsjednika dajem na glasovanje. Skupština općinske organizacije HSS-a općine Brdovec jednoglasno je prihvatila izvješće predsjednika koji je istaknuo da je zadovoljan njihovim doprinosom u općinskom vijeću u kojem su dio većine. U godinama u kojima jesmo, sa iskustvom kojeg imamo, pridonosimo stabilnost općinske vlasti te pridonosimo svojim idejama i prijedlozima boljem i sadržajnijem radu općinskog vijeća, odnosno općinske vlasti. Kroz sudjelovanje u radu nadzornog odbora komunalnog gospodarstva Brdovec, našeg člana i tajnika Gorana Pezića,
trudili smo se svojim idejama pridonijeti kvalitetnom radu našeg komunalnog pogona. S čime ne možemo biti zadovoljni? To je prije svega rad naših asocijacija koji je za mno. Očigledno se moramo potruditi kako bi se taj rad ponovno potaknuo i dignuo na višu razinu. Nadamo se da će HSS na nacionalnoj razini biti prepoznatljiviji po zalaganju za osnovne vrijednosti koje smo preko 100 godina njegovali, a to su mir, poštenje i pravica. Što će ta vidljivost HSS-a i prepoznatljivost na nacionalnoj razini biti veća, to će i nama na terenu biti lakše. Ljudi su izgubili vjeru u politiku i to ne možemo vratiti na lokalnoj razini. To je stvar percepcije naših članova i ostalog puka. Kako vide stvar na državnoj razini? Kakva je naša budućnost? Neizvjesna. Ljudi se brzo udaljuju od politike koja je stereotipna, prožeta ljudima koji su sigurno dobri ljudi, ali nisu prokretači masa i svojom retorikom u javnosti ne izazivaju značajnu pozornost. Ali i danas pozivam sve aktere na političkoj sceni HSS-a da stave glave skupa. Razgovaraju o različitostima koje su bogatstvo, a ne razlog da bi se udaljavali jedni od drugih. Potrebna nam je politička razboritost i mudrost kako bismo pokušali kroz sve izbore koje slijede ostvariti što je moguće bolje rezultate. HSS nakon dugog niza godina na parlamentarne izbore ne izlazi ni s jednom velikom strankom. Koalicijski sporazum sa socijaldemokratima već je potpisan, a očekuju da im se priključe još neki. Izvijestio je ovom prilikom predsjednik stranke Krešo Beljak. Do sad smo uvijek bili, odnosno u zadnjih 20 godina smo bili unutar koalicija ili s HDZ-om, češće sa SDP-om, ali sve su to bile opcije za koje nije bila onako HSS-ova družba dušom i srcem jedinstvena. Jedni su bili za, drugi su bili protiv, godrnjali, kako se to kaže, vjerujem da me razumijete. Tako da je ovo prvi puta prilika, iako ne idemo posve sami, nego smo u jednoj koaliciji koja će se širiti, ali kao prvi i ravnopravni partner kolegama i kolegicama koji će se pridružiti tu cijeloj priči. Priča ima smisla, priča se ne radi samo da bi se izašlo na izbore, nego je priča smišljena, podržana od akademske zajednice, od brojnih ljudi koji nisu političari, a žele drugčiju politiku. Žele politiku koja neće biti premijerska, gdje će jedan čovjek ili dva čovjeka odlučivati baš o svemu u ovoj državi. To nije parlamentarna demokracija. Možda smo mi Hrvati i hrvatski narod i građani Hrvatske navikli da imamo nekakvog vođu, ali to ne piše niti u našem ustavu, niti je to demokratski uzus. Uostalom, vidite što se događa, kakve svađe se događaju između mog prijatelja, ali ipak predsjednika Republike i premijera. To se u parlamentarnoj demokraciji ne smije i ne može događati, da jedan drugome podmeću nogu i onda štete ima naravno cijela Hrvatska. Na nadolazeće izbore osvrnula se i predsjednica županijske organizacije HSS-a Zagrebačke županije Martina Glasnović, te pohvalila rad Brdovečke općinske organizacije. Mogu vam samo zahvaliti na svom dosadašnjem radu i od srca čestitati na svoj suradnji koju smo imali svih ovih godina, a isto tako veselim se i u narednom razdoblju suradnji. Pohvale na manifestacijama koje su održane i sve su mi drage. Malo me muči čihatva perje, ali sam alergična na perje. Ali evo, toliko je manifestacija koje se stvarno može svako uključiti. Veselim se poslije druženju, susretu, a isto tako i ovo svo razdoblje koje dolazi, iduća godina je stvarno, kako ju zovu, super izborna godina, jel da, tako ju zovu. I tu nam je prilika da pokažemo jedinstvo. Mene posebno veseli ovo što je predsjednik rekao i ovo su stvarno, krenuši od državne razine, to jest izbora za Hrvatski sabor, to su stvarno naši izbori. Stvarno ovdje glasamo sami za sebe, to jest za HSS. I to je ono što smo, ajmo reći, na neki način i čekali. Uvijek smo bili, neko je skloni ovoj opciji, neko je skloni, ne. Samo trebamo biti skloni i biti čvrsto na nogama sa i za
HSS. I veseli me to što je rekao predsjednik da će ovdje i naravno ono što vi odlučite da će biti i kandidat, a to je on ovdje s vašeg područja kojeg ćete vi odlučiti i dogovoriti se, i to je najvažnije i to su pravi za mene demokratski izbori. Stoga evo, čestitke predsjedniku, Mariji i svima ovdje, dragim ljudima kojima se istinski veselim, velika podrška HSS-a Zagrebačke županije. Općinska organizacija HSS-a općine Brdovec velik dio svog rada posvetila je održavanju raznih manifestacija kroz koje čuvaju stare običaje te prenose na mlade svijest o tradiciji, jedinstvenosti i potencijalima ovog podneblja. Općina Jakovlje ove godine s 2 milijuna bespovratnih sredstava osiguranih iz Fonda solidarnosti Europske unije rekonstruirala je 13 nerazvrstanih prometnica. Isto tako sanirana su dva klizišta. U općini Jakovlje sanirana su dva klizišta koja su predstavljala veliku teškoću i za nerazvrstanu cestu, ali i za obližnje kuće. Spriječili smo danju eroziju tla i osigurali evo život naših mještana na tom dijelu nerazvrstane ceste i tom dijelu naselja. Ono što bih htjela naglasiti da isto tako velika pomoć nam je stigla i od strane Županijske uprave za ceste Zagrebačke županije, gdje smo također napravili rekonstrukciju na velikom dijelu županijskih cesta koje se bile uništene i dotrajale, sada smo osigurali bolje uvjete svih sudionika u prometu. Ljudi u ovu općinu dolaze živjeti, a to znači da je i sve više djece. Stoga će Jakovlje dobiti i novi dječji vrtić. Mislim da je danas u današnje vrijeme teško evo pričati o bake servisu. Kao prvo, bake danas još uvijek rade, znači nemaju mogućnost čuvati, a kao drugo, to je ono bitno da se dijete socijalizira, da se znači druži sa svojim vršnjacima, znači u vrtiću uči već u samo početak u osnovnoj školi, tako da je to jako bitno za evo socijalizaciju naše djece. Hrvatska vlada i Andrej Plenković sve čine kako bi olakšali život u Hrvatskoj, pa tako pomažu i za smještaj djece u vrtiću. Kako ste vi tu zadovoljni, to će krenuti od iduće godine, hoćete dobiti neka sredstva, nećete? Pa mi evo do sada nismo mogli se prijaviti na te natječaje gdje je bili su mogućnost preko Ministarstva odgoja i obrazovanja. Isto tako naša Zagrebačka županija je davala dio sredstava za pomoć i jedinicama lokalne samouprave i znači roditeljima. Mi nismo imali mogućnost se javiti jer smo peta skupina po razvijenosti, a natječaj je bio otvoren samo do četvrte. Ali ono što naša vlada, evo, na čelu sa premijerom Plenkovićem, znači će sigurno osigurati pomoć za svako dijete, jako je to dobro i za naše roditelje velika pomoć, a isto tako i za jedinice lokalne samouprave, gdje svi znamo da od sljedeće godine će nam biti i manji prihod strane prireza koji se ukida. Ja mogu evo sad reći da općina Jakovlje neće uvoditi veću stopu poreza, nego će ostati na istoj stopi, znači bez prireza. Tako će općina Jakovlje i svojim mještanima omogućiti veća primanja. Čestitamo rođendan Fotokino videoklubu Zaprešić, koji već desetljećima marljivo stvara odlične filmove. Održana je tim povodom i njihova 28. projekcija. U Vršilnici se svakog tjedna nešto događa, a ovog puta ondje su se prikazivali filmovi Fotokino video kluba Zaprešić. Jako dugo smo ovo organizirali, imamo jako puno mladeži koja je htjela organizirati, tako da ovo stvarno predivna stvar i toliko ljudi je došlo i eto, baš nam je lijepo. Svakako kako se radi punom parom, radimo filmove većinom animirane, jako puno djece imamo, ali i mladeži i stvarno idemo po festivalima. Bili smo u Karlovcu, Dubrovniku, Dječje revije, Vafi, sve, ne stajemo. Koliki je interes klinaca za Vafi? Pa jako velik zapravo i ono dođe u velikim hrpicama i stvarno bi radili filmove i zabavljali se i super je stvar što ostaju. Zanima ih i vide da je to ono što u čemu uživaju i tu su. Ovo je stvar ono što bi hrpiš trebao biti. Da, da, slažem se. Ovo je ta neka dječja srž, neko dječje shvaćanje svemira i svijeta oko nas. Kreće pripreme za 29. kreće pripreme i snimanje svih ostalih filmova i nadam se još 20, 40, 100 filmova da vidimo i sljedeće godine. Razgovarali smo i s jednom od mnogih članica i članova kluba. Vidio smo tvoj film, vidio smo svima su pjesma, ali tvoj imao mora priznat malo jače aplauz. Je li to bilo puno poznatih ili je film jako dobro? Pa ja se nadam da je oboje, mislim naravno puno poznatih, ja se nadam da se i ljudima svidio. Ja sam u FKVKZ-u već 2 godine, rekla bi tek zapravo,
ali stvarno mi je super, stvarno lijepa atmosfera, sve, nemam što za reći. Došla sam u klub zbog moje mentorice Lucije Petkoviček. Ona me predstavila cijelom ovom svijetu filma i stvarno bez nje ne bi ušla u cijeli taj svijet. Ja se nadam da će film postati jedna moja karijera, uglavnom i poslije srednje škole da ću se baviti filmom kao prioritet, ali za sad je još samo hobi. Prostor Vršilnice bio je pa i prepunjen. Moram reći da je ovo rijetka udruga u gradu Zaprešiću koja bilježi obljetnicu kada i koji broj godina kao i grad Zaprešić, 28. 28. projekcija, preko 30 nagrada na gotovo 30 festivala međunarodnog i tuzemnog karaktera. Eto, velika čast da imamo takvu udrugu u našem gradu. Toliko mladih ljudi, djece uključeno u realizaciju ove filmske produkcije. Udruga koja je možda najzaslužnija za razvoj medijske kulture u naše djece i mladih. I eto, mogu samo reći da s ponosom pratimo njihov rad, da im pomažemo u onoj mjeri u kojoj možemo, a lijepo je da se odvija u našoj Vršilnici spomeniku nulte kategorije pred početak obnove naših novih dvora. Foto, kino, video klubu Zaprešić želimo još mnogo filmskih minuta. Tijekom vikenda se na području Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju mjestimični pljuskovi. Najviša će jutarnja temperatura dosezati 8 Celzijevih stupnjeva. Dnevna će se u subotu kretati oko 12, a u nedjelju oko 18 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjeg zapadnog dnevnika. Pratite nas i dalje na našem portalu, društvenim mrežama te informativnom servisu Zapad. Doviđenja!